to ovdje do vas dijeli. Govorim kao predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Za mene ste svi ovdje jednaki. Hvala vam što ste došli. Nisam mogao da zamislim kada sam polagao zakletvu da ću doći u situaciju da zajedno sa građanima izlazim na javne proteste i da na ovaj način branim interese Bosne i Hercegovine. Doveden sam u tu poziciju. Došao sam da vam se svima zahvalim što ste večeras došli ovdje da iskažete građanski stav.